Ovaj nas tranzit podsjeća na hrabrost da se radikalno promijenimo kada je to potrebno. Ovo je vrijeme za promjenu pravila. Nazivaju ju energijom principa i revolucije. Pozdrav! U ovome tjednu sunce se smjestilo u naš solarni pleksus, u naše emocije, i zapravo će ostati tu naredna 4 tjedna. Znači, sunce će 4 tjedna tranzitirati našim solarnim pleksusom i kušat ćemo sve razine emocija koje imamo unutar ovoga centra. I to zapravo otprilike će biti do kraja veljače. Svi oni koji imaju ovaj centar otvoren, znajte da ćete kroz ova naredna 4 tjedna zaista biti pod utjecajem tranzita, i to bi značilo zaista da to nije prava ishodišna pozicija iz koje ćete donositi svoje odluke. Zato što će kroz taj otvoreni vaš centar pričati samo vaš um. Neka od tematika koje vam se mogu javiti krenuši od ovoga tranzita, bilo bi da bojim se reći istinu jer ne želim povrijediti osjećaje. Bojim se reći im istinu jer ne želim probuditi uspavane pse i upasti u nevolju. Može biti da ne bih trebalo ovo reći jer ću ih ili ga samo razljutiti. Ja sam fina. Isto tako, trebam se puno smiješiti i biti uljudna kako bi im se još više svidio ili svidjela. To su samo neka od pitanja kroz koja može pričati naš um, ali to nismo mi. To je um koji nas pokušava uvjeriti u ono suprotno. To misli naš um, to ne mislite vi, jer vi niste vaš um. Vi ste tu da osjećate sve razine emocija koje dolaze i prolaze, jer je i to energija, našim solarnim pleksusom. Za sve ostale koji imaju ovaj centar definiran, a njih je približno oko 50%, zaista oni moraju uvijek pričekati da prođe taj emotivni val kako bi dobili jasnoću oko toga kome i kada dati ili svoju potporu, ili svoju brižnost, ili svoju potrebitost. Jer to sve dolazi kroz naše emocije. Znači, emocije naše daju potrebitost, daju brižnost, daju svoju potporu. I ukoliko sve ove osobe koje imaju ovaj centar definiran budu uskakali bez slušanja svoje strategije i autoriteta, znači da prođe emotivni val, pa iz te jasnoće onda donose svoje odluke kome i kada dati potporu i brižnost, zaista kroz život mogu biti na puno načina odbijani od drugih, ali i od samih sebe. Sunce se u ovome tranzitu smjestilo u vrata 49. Vrata 49 je čista energija principa i nazivaju ju čak i energijom revolucije. Ovaj solarni tranzit zaista može donijeti čitav spektar osjetljivosti, od one vrlo osjetljive prirode do one vrlo neosjetljive prirode. I to je ona emocionalna energija koja funkcionira u valu. Malo gore, malo dole. I zaista, kada povežemo to sa prošlotjednim tranzitom, prošlotjedni tranzit dolazio je iz našeg korijenskog centra, a to je nastavak ove energije vrata 49. Prošli tjedan su bila vrata 19, to je sad cijeli taj kanal. On nas je zapravo usmjeravao i potaknuo nas je da naučimo što bismo mi to razvijali kao svoj vlastiti jedinstveni smjer u životu, identitet kojim se želimo kretati prema naprijed. To je tražio prošlotjedni tranzit. Ovaj tranzit traži i podsjeća nas na hrabrost da se radikalno mijenjamo i da zaista, kada je to potrebno, obnovimo svoje načine na kojima se krećemo, kako u svojoj okolini, tako i u svijetu kojemu donosimo sve nešto u čemu mi živimo i uživamo u tome u čemu živimo. Ovo zaista, ova energija revolucije zaista donosi vrijeme za promjenu pravila. Ili ćete se usuditi u ovom tranzitu biti posve nekonvencionalni. Postavljat ćete si pitanje stoji li drugi uz vas i podržavaju li vas ili ne. Dijele li vaši ljudi i vaša načela ili ne. Zato što je ovo dio plemenske energije. Zato su jako bitni i drugi u cijelom ovom procesu. Možda je vrijeme za promjenu ili nije vrijeme za promjenu. To su neka od pitanja koja će se javljati u okviru ovog tranzita. Ovisno o nekom vašem raspoloženju, možda ćete osjećati potrebu odbiti druge za koje ne osjećate da vas podržavaju. Zašto je tome tako?
Zato što je ovo čista energija revolucije. Ovo, ovim osobama koje imaju tu energiju 49, inovativne ideje same dolaze. Ove osobe zaista svjesno donose odluke, žele li neki odnos ili ne žele. Osobe s ovom energijom mogu odlučiti da nekakav odnos uopće više ne funkcionira i samo se okrenuti i otići. Ovo su zaista ljudi koji probijaju sva pravila. I zaista ove ljude nazivaju kroz povijest da su oni najveći revolucionari svih vremena. I kaže se zapravo za ove ljude kada je ispravan tajming da su oni u stanju promrdati cijeli svijet. To je ono što oni mogu, što oni donose. Jer ova frekvencija, ova energija vrata 49 zaista mnogi smatraju najtežom od svih emocionalnih energija iz našeg solarnog pleksusa. I to su vrata emocionalnih plemenskih principa. To su zapravo principi gdje vladaju svi naši i bračni ugovori, i dogovori, i pregovori, svi oblici jednog skladnog plemenskog funkcioniranja i ponašanja unutar plemena. Zaista ova energija uključuje i strah od odbijanja i principe kojima se traži prihvaćanje. Znači, principe kojima ja tražim prihvaćanje od strane članova moga plemena. Ovdje postoje načela koja se moraju poštivati i važni element je održavanju plemenskih hijerarhija, znači bilo da se radi o nekom bračnom zavjetu ili o nekakvim socijalnim načelima koje diktiraju način na koje se moraju osigurati nekakve stvarne potrebe ljudi. Zaista možemo očekivati u okviru ovoga tranzita da ćemo osjetiti obje strane ove emocionalne energije. U nekom negativnom smislu to može biti zaista teška i potencijalno nasilna reakcija na nešto što nije u skladu sa našim emocionalnim i socijalnim načelima, pa ćemo naglo reagirati. To zaista može biti ljutnja roditelja na dijete. Ako to dijete, svoje mlađe dijete, gnjavi, ne daje mu nekakvu igračku i zaista ga bocka, baš ga bocka. Ili, na primjer, ljutnja roditelja na to dijete ako gnjavi nekog kućnog ljubimca svoga. Ili pak to može biti ljutnja ili eksplozivni izrazi šefa koji zlorabi prava svojih radnika. Ta razina energije. Na nekakvoj osobnoj razini ovo može biti zaista bol od zanemarivanja ili strah od odbijanja. Jer gorčina osjećaja da vaše potrebe nisu zadovoljene zaista mogu izazvati te emocionalne izraze nezadovoljstva i u socijalnim i u osobnim odnosima. Sa neke pozitivne strane, ovo je zaista ona osjetljiva ljubav partnera prema drugom partneru i prikazana u obliku nekakvog dara ili poklona koji je precizno odabran kako bi zadovoljio partnerove potrebe. Isto tako, ova energija na nekakvoj pozitivnoj razini nosi i tu našu strahovitu ljubav prema životinjama. I pripazite se u okviru ovoga tranzita da svoje kućne ljubimce previše ne hranite. Jer ovo dio plemenske energije i ove osobe koje imaju ili cjeloviti kanal 1949 ili samo energiju 49 jako su naklonjene životinjama. I ova energija također u sebi nosi prepoznavanje tih duhovnih potreba ljudi i važnost povezanosti s perspektivom većom od one ljudske i povezanost sa našom višom silom, sa našim višim sebstvom. Ovaj tranzit zaista može donijeti donošenje isto tih nekih ishitrenih odluka odjednom, jer je to ta revolucija, to su ti principi. Kada meni nešto ne paše, krećem u reakciju, što je i sjena ove energije. Tijekom ovog osjetljivog tranzita i potencijalno emocionalnog vremena koje ćemo proživljavati skroz do kraja veljače, budite pažljivi u jasnom komuniciranju kako biste održali tu jasnoću u svojim odnosima. Ovo je energija koja je jako povezana s našim tekućinama u tijelu. Konkretno ova vrata 49 su povezana s bubrezima. Puno ćete unositi tekućine tijekom ovoga tranzita, ali ćete i u ovom periodu otpuštati puno tekućine. Što bi značilo da jedan oblik otpuštanja su i suze. I otpustite svaku emociju koja vam ne služi. Otpustite jer je to čista energija. Ona mora proći. Moramo ju otpustiti. I zaista dopustite si da profiltrirate sebe i otpustite sve ono što vam zaista više ne služi.
na nekakvim najnižim vibracijama, ova energija zaista nosi tu reakciju, reakciju na nešto što mi ne služi više. Do nekakve više razine, više razina i dar ove energije nazivaju revolucijom. Dakle, spremna sam se osloboditi od svih svojih emocionalnih predrasuda. Do neke najviše vibracije, a to je ono ponovno rođenje. A ponovno rođenje samo znači da nešto unutar nas mora umrijeti da bi se rodilo novo. I zato ovaj tranzit i daje promjene, ogromne promjene, i da budemo nekonvencionalni, a da budemo iskreni prema samima sebi. Ako to nama služi. I bit ćete podržani u ovom tranzitu da činite promjene za sebe. Poput ptice Feniks. Feniks nastaje iz pepela. Znači, nešto u vama mora umrijeti da biste se ponovo rodili. To je najviša vibracija, to je viša mudrost ove energije. U okviru ovoga tranzita uzemljuje nas energija koja dolazi iz naše ažne ili trećeg oka. Negdje oko 51% ljudi na planeti ima ovaj centar nedefiniran. Znači, ovo je centar našega promišljanja, zaključivanja, sinteze, analize, konceptualnog načina promišljanja, zaključivanja. I konkretno, uzemljuje nas energija vrata 4. Vrata 4, to je dio kanala logike. I zaista je ovo dobro vrijeme za planiranje. I ovo je čista energija formuliranja. Ona potencijalno nosi, u ažni leže svi naši strahovi mentalni. Konkretno, vrata 4 nosi taj strah da nikada nećemo naći reda u svome životu. To je taj strah od kaosa. Ne zaboravite slijediti svoju strategiju autoritetu u ovome tranzitu, samo zato jer ovo jaka mentalna energija, jako mentalno uvjetovanje koje može rezultirati nepravilnim djelovanjem i zaključcima do kojih je došao naš um, a niste došli vi, nije došlo iz vaše pravog ishodišnog mjesta unutar vašega dizajna slijedeći svoju strategiju i svoj autoritet. Pa posebno na to obratite pažnju, da ne donosite ishitrene mentalne odluke. Na nekakvim najnižim vibracijama ova energija vrata 4 nosi netoleranciju, u smislu da je jedina moja istina ispravna istina. Do nekakve više razine, do dara ove energije, a to je ono razumijevanje. I najviša vibracija, viša mudrost ove energije je zaista opraštanje. Dakle, opraštam sve te karmičke dugove koji mi više ne služe u životu. I evo, kada sada ukomponiramo naše sunce, koje nam dolazi iz našeg solarnog pleksusa kroz vrata 49, to je energija revolucije, energija principa, uzemljuje nas energija vrata 4, to je formuliranje ideja, to je konceptualiziranje ideja. Zapravo, ono što možemo zaključiti, jako lijepo povezati sa jednom Rumijevom izjavom, a to je da je zaista život balans držanja i puštanja. Dakle, bit ćete podržani u ovom tranzitu da pustite sve, pa i kroz suze, jer je ovo energija tekućina. Znači, otpustite sve što vam ne služi. I ono što je možda isto bitno za reći za kraj je da možda nećete uvijek znati što želite dok ne otkrijete ono što ne želite. Bićete podržani, ovo je energija prave revolucije, ovo je energija promjena, i stoga uživajte u tranzitu. Vidimo se uskoro. Pozdrav!